Desno 2 stop. Levo 6 usko. Stop. Desno 6 stop. Svetsko prvenstvo. Levo 6 usko stop. Desno 6 stop. Levo 6 najuže. Idemo 100, desno 0, u lijevo 3, u šikanu, desni ulaz. Nakon zadnje bale, lijevo 2 i lijevo 0, pa idemo u drugi krug. Stop, lijevo 6 usko, stop. Desno 6, stop. Levo 6 usko, stop. Desno 6, stop. Levo 6 najuže, stop. Desno 0, u lijevo 3 šikane.